U Brandenburgu ima oko 3000 jezera, više nego u bilo kojoj drugoj saveznoj pokrajini, a kvaliteta vode za kupače je izvanredna. Čista voda, lijepo je plivati ovdje. Sunce, plaža, što bi htjeli više? Osim toga, na kupači čeka je oko 33.000 km tekućih voda. Ljubitelji raznih plovila također će doći na svoje. Posebno je popularno i iznajmljivanje brodića na kojima se može i prenoćiti. Obitelj Torman je iz Dresdena, prvi put se odmaraju na brandenburškim vodenim površinama. Jedinstven vodeni pejzaž ima i kod nas u Saskoj malih jezera, ali se ne može šetati doslovce po vodi. Tjedan dana od jezera do jezera, mislim da to nema nigdje. Zahvaljujući vodenom bogatstvu, Brandenburg se razvio u vrlo popularno turističko odredište. Od 1992. se broj noćenja gotovo utrostručio, s 4,6 na 13,5 milijuna. Gosti stižu uglavnom iz Berlina, Brandenburga, Saske, Sjeverne Rajne-Vestfalije. I da, može se reći da su za 90% noćenja zaslužni domaći gosti. U prošloj godini imali smo i oko 1 milijun stranih gostiju. A na samom vrhu popularnosti među turistima je glavni grad pokrajine, Potsdam, s obnovljenim gradskim dvorcem u kojem je smješten pokrajinski parlament. Odlično izgleda. Super. Ja volim barok, starinske stvari, jako to volim. Raskošnih građevina ovdje ima u izobilju, a prednjači dvorac Sanssouci. Pruski su kraljevi u Potsdamu podigli brojne dvorce. U 18. i 19. stoljeću upravo je Potsdam bio pruska prijestolnica. A zahvaljujući svom položaju, okružen brojnim jezerima i u blizini metropole Berlina, Potsdam privlači i brojne poznate Njemce. Brojne vile krase obale ovdašnjih jezera. Proteklih je godina glavni grad Brandenburga postao jedan od najatraktivnijih, ali i najskupljih njemačkih gradova. Trenutno u Potsdamu živi oko 180.000 ljudi, među njima je jako puno mladih. U Potsdamu naime djeluju i 3 visoke škole, a tu je smješteno i preko 30 istraživačkih instituta. Potsdam je u stvari pravi mali velegrad, to mi se jako sviđa. Vjerojatno zbog toga jako puno ljudi iseli ovamo, pogotovo iz Berlina, jer oni znaju da je Potsdam manji grad, ali i da svejedno sve imamo.